Danas smo u Kino Tuškanac imali tradicionalnu pozdrav ljetu kojim na neki način obilježavamo zapravo ovaj polugodišnji filmsko stvaralaštvo djece i mladih koji se odvija u sklopu obrazovnih programa Hrvatskog filmskog saveza. Pa smo tako imali prilike pogledati sve što su djeca radila na radionicama animiranog, dokumentarnog, igranog i eksperimentalnog filma za vrijeme svojih zimskih i proljetnih praznika. Ali isto tako, onaj trenutak koji je možda svima najnapetiji je zapravo bilo upravo proglašenje tko je ušao u konkurenciju, službenu konkurenciju filmske revije Mladeži i Forever Film Festivala, kao i revije Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece. Što me najviše raduje svake godine kad se pojavi neka nova škola, neki novi rad, on ne mora biti, kako bih rekao, ne mora biti ni odabran, ne mora biti ni dobar, ali barem da neko nešto pokušava raditi u okvirima onim kojima može djelovati. Jer krajnjoj liniji sve te filmove i oni koji su odabrani i oni koji nisu odabrani su zapravo lijepe filmske vježbe koje treba potencirati. Bilo je nevjerojatno zanimljivo pogledati baš sve filmove koji su prijavljeni, njih je bilo negdje 270 i selekcija je zapravo bila vrlo teška jer je kvaliteta filmova za mene bila vrlo iznenađujuća s obzirom da sam ovdje prve godine u ovoj selekciji. I zapravo nekakva nit vodilja s kojom smo mi birali filmove je bila ta da tražimo filmove koji će biti drugoj djeci zanimljivi za gledati jednom kada dođu na festival i koji će im biti poticajni i možda da međusobno kada budu razmjenjivali iskustva mogu jako puno naučiti jedni od drugih. Način na koji pristupaju filmovima, temama i to je puno, neću reći zreli, ali recimo filmski kompetentni. Kada već razmišljaju kako će što prikazati, kada razmišljaju kako će nešto složiti, kada razmišljaju zapravo malo više o tim filmovima koji stvaraju. Znam da je nekad to kod djeca više na razini jednog lijepog instinkta, iskrenosti i vjerojatno nekakve adrenalina, kajno brzo snimiti, nešto napraviti. Dok ćemo se ove godine sa revijom Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece družiti na Braču u Bolu gdje nas domaćini očekuju i prihvatit će svih 89 filmova.